Mnoštvo raznovrsnih, a ponekad i vrlo sličnih vrsta bilja zahtjeva od berača iznimno dobru pripremu. Upravo iz tog razloga najbitnije pravilo branja samoniklog ljekovitog bilja je njegovo pouzdano prepoznavanje kako ne bi došlo do zamjena s neučinkovitom ili škodljivom vrstom. Potrebno je obratiti pozornost na specifične karakteristike svake pojedine biljke kako bismo ju sa sigurnošću identificirali. To je najteži dio pripreme svakog berača. Potrebno je učiti iz literature, ali prije svega treba učiti na licu mjesta, na staništu određene biljke uz iskusnu i stručnu osobu. Tek u kombinaciji teorije i prakse sa sigurnošću ćete svladati prepoznavanje bilja. Dodatan problem stvara činjenica da biljke različito izgledaju u različito doba godine, pa ih je potrebno učiti kroz sve stadije razvoja pa i izvan vegetacije. Ukoliko ste napokon upoznati s karakteristikama raznih vrsta bilja i potpuno ste pouzdani u njihovom prepoznavanju, potrebno je poznavati i na kojem staništu rastu koje vrste. Osim što će vam to uštedjeti traženje, može vam pomoći i kod branja za osobne potrebe, a još više kod komercijalnog branja. Naime, na odgovarajućem staništu nalazit će se veća količina traženog bilja. Naravno da se to isto bilje ponekad može pronaći i na netipičnom staništu, ali u to manje količini i za veće potrebe branja potpuno zanemarivo.